Dobro, ja sam rekao šta ću raditi kad bude bio hrvatski predsjednik. Ja ću sve moći dati ću kabinetu i Hrvatu znači općinama najviše vlasti, i da sve vlast općinama i kabinetu, i tako da predsjednik ništa ne može raditi kao jedan čovjek što žive, nego uzme cijelu državu sa sobom. Tako da vi ljudi treba samo jedno razumjeti da ono pare što ja vam šaljem, nek su zove korupcije, da, ali to je legalno i ja hoću da vi kupite sve kuće i da počnete imati par kuća, oni familijarski, za sebe jednu familiju, i da se zahvaljujem što prave ove radnice tam oštali svoj posao, da pravim se jako, i ja bih htio da se informirate svi o tome kako su kuće pravite, tako, i da vidite, i treba malo vremena sada da vi to kapirate, da sve jednostavno samo slika ovdje u igri, tako to će se vidjeti kao slika u igri koja daje vlast kabinetu. I ovako, znači zvonima i pisat ću pisma europskoj špici, koja nije špica, nego koja ti jednostavno drži ovako sa leđima, sa ornerima koje stavljaju u peša, sa šivom Europske unije, rad zajedno, da su kulturno društvo praviti, ili tako ono što vidjet ćemo. Napisat ću mnogim europskim stranicama da treba bi samo jedno da se vidimo kao Europska unija, da se ne vidimo kao Hrvatska, da se vidimo kao Europska unija, i treba bi u kabinetu da se vidimo putem Europske unije, i tako ako se to može, da je kabinet nešto kaže za mene, jer naravno niko nije u svijetu kako ne kriv, jer stvarno svako pravi nekako mi pravi gluposti u životu, i ja pokazujem zrelost sa 40 godina i to ću još vidjeti, ali ako ne može čekati da me ne bira kao hrvatskog predsjednika, ako može čekat, onda dočekao to sa 18 godina, da sam ja garantiran negdje bio tu neka vrsta vlast, ne vlasti, i da puštam jednostavno kabinetu da radi, i ministrima, jer ja mislim ispod ministra ne bi niko smio biti vlasnik negdje ili ima neki glas za narod, jer nije izučen, političari nisu izučeni, oni su amateri, ministranti su profesionalci, i tako da je ministrant htio se da samo slučno, ako ne smo da pobjedim ili ne pobjedim, da vi više vlasti imate sa sobom i da ste distancirani to politici. Hvala.